Diljem naše nadbiskupije, a posebno u našim svetištima Vepricu i Solinu, svečano je proslavljen rođendan Blažene Djevice Marije, blagdan Male Gospe 8. rujna. Pogledajte kako je Solin proslavio svoju zaštitnicu i dan grada. Vjernici i hodočasnici okupili su se i ove godine u Gospinom prasvetištu u Solinu kako bi zajedno uz pjesmu, zahvalu i molitvu proslavili blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Malu Gospu. Veliki je to dan za sve vjernike, a posebno Solinjane, koji slave i dan svoga grada. Gospođo, zašto ste vi došli danas moliti majku? Zahvalnost Majci Božjoj za sva ona dobra koja nam je učinila. I ne mogu nikad dovoljno zahvaliti za njenu dobrotu i s pomoću svih nevoljama i potreba. Molim se za zdravlje moje obitelji, za školu, za dobre ocjene, da niko nije bolestan i tako. Da bude zdravlja i mir u svijetu. Za što se moliš? Snage. Čega još? Zdravlja i... Da budeš dobar. U školi. Došla sam moliti za svoju obitelj. Za novi život koji nam je Gospodin podario. A Marija je zaštitnica obitelji, naša zagovornica. Za sve općenito, za obitelj, za zdravlje, za sve što postoji. Što u vašem životu i u životu vaše obitelji predstavlja lik Majke Marije? Pa predstavlja mi vjeru, ljubav, sve što postoji. U njome se molim, za nju živim i u nju se uzdam i to mi je smisao života, ne novac, ne kapitalizam, ne... Ne ovo na ovome svijetu što ljudi gledaju i što traže i što misle da je to vrijednost toga. Jer bez ljubavi, bez Boga, sve što imam to mi je On dao. I Bog i Blažena Djevica Marija i sve. Uvijek je sa mnom i uz mene, otkad znam za se. Proslava je započela svećanim obhodom oko svetišta s Gospodinim kipom, u kojem su sudjelovali brojni svećenici, nositelji gradskih i županijskih dužnosti, predstavnici policije, vojske i mornarice, javni kulturni djelatnici i vjernički puk. Procesiju i središnje euharistijsko slavlje ispred crkve Gospod Otoka predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Rođenje Blažene Djevice Marije, Mala Gospa, važan je događaj u povijesti spasenja ljudskoga roda. Blažena Djevica Marija od samog početka duboko je povezana i prisutna u našem hrvatskom rodoslovlju. A ovdje nam je, na ovom svetom tlu, i kolijevka i krstionica. Na Gospinu Otoku podigli smo prvu crkvu Hrvata posvećenu Gospi. Gospa od Otoka je naše hrvatsko prasvetište. Poput Izraela, koji je prijelazom preko rijeke Jordana ušao u obećanu zemlju. I hrvatski narod je preko vode naše rijeke Jadra i snagom Duha Svetoga došao u svoju zemlju obećanja. Po krštenju sklopili smo svoj krsni savez vjernosti Bogu, postali učenici Kristova evanđelja u školi Katoličke crkve i ušli u zajedništvo evropske kulture i civilizacije. Kako se u svetkovinu Male Gospe veže i početak nove školske vjeronaučne godine, nadbiskup je kazao kako je lijepo vidjeti djecu i mlade koji su znak optimizma i nade, te da nam škola sa svojim odgojem i obrazovanjem pomaže razvijati talente koje nam je Gospodin darovao. Istaknuo je da smo kao vjernici pozvani živjeti, svjedočiti i izgrađivati svoju domovinu u kršćanskom duhu, kako bi naš narod i društvo bili trajno prepoznatljivi po kršćanskom humanizmu i poštenju. Govoreći o ora et labora, radu i molitvi kao nerazdvojnim dimenzijama koje su nužne za sklad i cjelovitost osobnog i društvenog života, nadbiskup je naglasio da je čovjek slika Božja, te da je Bog prvi radnik, a čovjek njegov suradnik.
Pojasnio je da rad nije kazna, već način i put posvećenja čovjeka, te da gubitak radnih mjesta znači ne samo socijalni poremećaj u društvu, gubitak sredstava za život obitelji, nego i poniženje dostojanstva osobe i javno priznanje da je netko suvišan. Domovina je lijepa ako je i radom posvećena. Je li Hrvatska danas po radu i radnom mjestu lijepa, sveta ili poganska? Poganska je ako nas nije briga za radna mjesta, za nezaposlene među kojima su toliki mladi. Ali isto tako, poganska je, može biti poganska, ako smo sluge idola tržišta, profita, ovisnosti, konsumizma. Što smo, kršćani ili pogani? Svi se moramo zapitati. Hoće li naraštaj koji danas započinju novu školsku i vjeronaučnu godinu, a kojima smo mi učitelji, po našem obrazovanju i odgoju, učiniti Hrvatsku svetom, lijepom ili neopoganskom zemljom? Kazao je da odgovor na ovo pitanje uvelike ovisi o vjernosti Bogu i našem krsnom savezu, koji se kroz molitvu živi svakodnevno, a tjedno na slavlju svete mise obnavlja. Upravo u nedjeljnom euharistijskom slavlju nadbiskup vidi najbolji lijek i terapiju protiv rastućeg individualizma i sebičnosti. Stoga je istaknuo da je od bitne važnosti sačuvati neradnu nedjelju, jer iz neradne i slavljaničke nedjelje izvire smisao ljudskog života, vremena i svega stvorenoga. Nedjelja nam govori istinu o čovjeku i njegovu radu. Nije čovjek zbog rada, već je rad zbog čovjeka. Ako se rad udalji od saveza s Bogom i cilj mu postane samo profit, takav pristup radu ugrožava ne samo gospodarski materijalno, nego i duhovno moralno osobu, obitelj i društvo. Nedjelja nije samo vrijeme slavlja, nego također i to prije svega, nedjelja je slavlje vremena, smisla vremena. Naš je život određen prostorom i vremenom. Prostor može biti ekološki zagađen, ali isto tako i vrijeme može biti zagađeno i ugroženo. Naše vrijeme opasno zagađuje prije svega rad nedjeljom. Stoga za budućnost čovjeka i društva važno je uspostaviti harmoničan odnos ne samo s okolišem, prostorom, nego i sa vremenom, bitnim dimenzijama ljudske egzistencije. Drago nam je što se budi ekološka svijest za čistoćom prostora. A što i zašto zagađujemo vrijeme, nedjelju? Proslava rođendana Gospodinove i naše duhovne majke započela je u rano jutro kada su u Solinsko prasvetište pristigli prvi vjernici, mnogi od njih nakon cijelonoćnog hoda. Svi oni su za vrijeme jutarnjih misa, a i danima prije samog blagdana, mogli pristupiti sakramentu pomirenja. Deseti svećenika neumorno su ispovijedali vjernike koji o velikim blagdanima u našim svetištima rado pristupaju sakramentu pomirenja s Bogom. Ispovijed je važna i važno je da čovjek, kršćanin u današnjem svijetu, na neki način svjedoči svoju vjeru na ovaj način, ispovijedajući svoje grijehe, kajući se za svoje grijehe, čineći pokoru i na taj način svjedoči ono milosrđe Božje koje nam Bog daje, svoju ljubav koju nam daje u svome sinu, snagom duha, jer u svetoj ispovjedi. Ta milost oproštenja i snaga koju primam i ja da oprostim drugome kao što meni Bog prašta je jako važna, čini mi se danas, a izgubljena je danas u kršćanskom svakidašnjem svjedočenju i zato je važno obnoviti ponovno svijest ispovjedi, ne samo kao običaja, ne samo kao tradicije, nego kao jednog osobnog čina u crkvi.
Gospe od Otoka, neka savez vjernosti Bogu i ljubavi prema čovjeku bude prepoznatljiv u svim školskim planovima i programima domovine nam Hrvatske.